Ne odustajem naziv je naše nove kampanje koje je cilj osnaživanje žena s metastatskim rakom dojke. Udruga Nismo same do sada je pokretala razne kampanje, a na ovu smo izrazito ponosni. Svi znamo da su dosadašnje kampanje bile rijetko, vrlo malo okrenute prema ženama koje boluju od metastatskog raka dojke. Bile su uglavnom usmjerene na rano otkrivanje raka i prevenciju, što je naravno jako važno, poglavito danas kada izrazito raste broj oboljelih od raka. S druge strane, znamo svi da je oboljelih od hormonski ovisnog raka dojke, koji je negativan na HER2, najviše. Ima ih oko 70%, a otprilike oko 30% tih žena boluje od metastatskog raka dojke. I sama sam kao onkološka pacijentica bila suočena s nizom problema na koje nailaze žene kada se suoče sa dijagnozom raka dojke. Kada dođete kod liječnika, vi želite postaviti 1000 pitanja, ali naprosto u tom trenutku vi se pogubite. Ne znate koja su prava pitanja, a i kad pitate, naprosto ne čujete odgovore. Zato mi ovom kampanjom želimo osnažiti žene, poglavito žene s metastatskim rakom dojke, da postave pitanja, da izaberu najbolju terapiju za sebe, pogotovo danas, kada je medicina toliko napredovala da postoje novi moderni lijekovi koji nam mogu osigurati kvalitetan život. Hvala lijepa gospođi Kalođera, jednoj od organizatora kampanje Ne odustajem, na ovom uvodu. Dobar dan svima prisutnima i svima koji prate ovaj panel online. Hvala na interesu za panel kojim otvaramo kampanju Ne odustajem. Moje ime je Ana Tečić-Vuger, ja sam specijalist internističke onkologije i radim na odjelu za liječenje raka dojke Zavoda za internističku onkologiju u klinici za tumore KBC-a Sestre milosrdnice. Danas ću u ulozi moderatora voditi ovaj panel na kojem će sa mnom razgovarati docentica Natalija Dedić-Plavetić, internistički onkolog, pročelnica poliklinike Klinike za onkologiju KBC-a Zagreb, docent Robert Šeparović, internistički onkolog, pročelnik Zavoda za internističku onkologiju Klinike za tumore KBC-a Sestre milosrdnice, Andreja Jurić, glavna sestra Zavoda za internističku onkologiju Klinike za tumore KBC-a Sestre milosrdnice, gospođa Ivana Kalođera, predsjednica udruge Nismo same, a putem video zida pridružit će nam se gospođa Ljiljana Vukota, glavna tajnica udruge Sve za nju, te docentica Vesna Ramljak, predsjednica Hrvatskog foruma protiv raka dojke Europa Dona. U nekom trenutku pridružit će nam se i Bruno Šimleša, naš sociolog i pisac. Napominjem da će se ovaj panel, s obzirom na epidemiološku situaciju, održati uz sve vrijedeće epidemiološke mjere. Kampanja Ne odustajem pokrenuta je s ciljem osnaživanja žena s metastatskim rakom dojke u suradnji s udrugama Nismo same, Onkoput, Sve za nju i Europa Dona. Cilj kampanje je educirati i informirati bolesnice o njihovom tipu karcinoma i o terapijskim opcijama koje im stoje na raspolaganju, te ih ohrabriti da razgovaraju sa svojim onkolozima i stvaraju odnos povjerenja. Također je namjera podići svjesnost da žene s metastatskim rakom dojke uz suvremene metode liječenja mogu imati kvalitetan život. Kako bi se realiziralo navedeno, okupili su se stručnjaci iz područja internističke onkologije i liječenja raka dojke, ali i žene koje su vodile ili vode bitku s ovom ozbiljnom bolesti. Inicijativa je usmjerena prvenstveno na žene s metastatskim hormonski ovisnim HER2 negativnim rakom dojke kao najčešćim podtipom bolesti. Oko 2/3 svih oboljelih od raka dojke su žene s hormonski ovisnim HER2 negativnim rakom dojke, a oko 1/3 njih je u metastatskom stadiju bolesti. Konkretno, u Hrvatskoj je lani, prema najnovijim podacima,
zabilježeno blizu 2900 slučajeva raka dojke, od čega je dakle njih blizu 1000 u metastatskom stadiju bolesti. Panel ćemo nakon uvoda gospođe Kalođera otvoriti s 2 uvodna predavanja koja će približiti način liječenja hormonski ovisnog HER2 negativnog raka dojke te metastatskog raka dojke te važnost kvalitete života. Pa pozivam docenticu Dedić-Plavetić da održi svoje predavanje pod nazivom Izazovi liječenja metastatskog raka dojke. Izvolite. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Zahvaljujem na pozivu da sudjelujem u ovoj kampanji. Rak dojke je zapravo heterogena bolest i po svojoj proširenosti, a i po svojim podtipovima. Mi možemo rak dijagnosticirati kao rani rak dojke, kada je on potpuno izlječiv, kao lokalno uznapredovali, lokalno prošireni rak koji može u tom trenutku biti inoperabilan, ne možemo ga operirati, ali može imati i udaljene presadnice, te ga nazivamo metastatskim rakom dojke. Ako gledamo što tu spada uz napredovali rak dojke, tu nama spadaju svi oni lokalno prošireni koji se ne mogu operirati, koji nisu dostupni kirurškom zahvatu, niti će to postati nakon sistemskog liječenja, te metastatski rak dojke s udaljenim metastazama. Ta jedna skraćenica u engleskom jeziku za one koji se služe internetom pa žele pročitati više, koju obično koristimo, Advanced Breast Cancer, i skraćenica ABC koja je nekako postala uvriježena za ovu proširenost raka. Prema vremenu nastanka te metastaze, odnosno udaljene presadnice bolesti, se mogu pojaviti odmah u trenutku dijagnoze. Tada ga nazivamo primarno metastatskim, ali se može dogoditi da se nakon uspješnog liječenja, početnog liječenja raka dojke, operiranog raka dojke, kemoterapije, zračenja, završenog antihormonskog liječenja te biološke terapije, presadnice mogu pojaviti i godinama nakon završetka ovog liječenja. Ono što je važno reći da kao i kod izrazito heterogene bolesti mi moramo uvijek odrediti estrogenske receptore, progesteronske receptore koji nam govore o hormonskoj osjetljivosti tumora, kao i prisutnost izraženosti HER2 receptora. I sukladno tome zapravo mi određujemo biološki podtip tumora koji onda diktira liječenje. Kao što ste već čuli, najviše je, negdje 2/3 pa čak i do 3/4 karcinoma su oni koji su hormonski ovisni, znači kojih naših ženskih hormoni hrane i potiču na rast. Podtipovi raka dojke su zaista bitni za liječenje i mi zapravo možemo podijeliti u nekakva 3 ključna podtipa kojima pristupamo dosta različito. Znači najčešći hormonski ovisan HER2 negativan, zatim HER2 pozitivni karcinomi dojke koji mogu biti i hormonski ovisni i hormonski neovisni, te najrjeđi trostruko negativni rak dojke. Kad mi odlučujemo kako ćemo liječiti bolesnicu, mi tada moramo, osim same proširenosti bolesti, uzeti u obzir podtip, ali moramo uzeti i sve druge karakteristike bolesti, koliko je organa zahvaćeno, koliko brzu terapiju trebamo i zapravo koje druge bolesti ta osoba ima kako bismo dali optimalno liječenje. Vrlo su različiti ciljevi kad liječimo nekoga s izlječivim ranim rakom dojke, kada nam je cilj izlječenje, odnosno ako se radi o iznapredovalom raku dojke, kada mi zapravo pokušavamo zaustaviti bolest, smanjiti te presadnice, kako bismo što duže održali funkcioniranje te bolesnice. Naravno da nam je tu cilj da osoba zadrži i kvalitetu života, o čemu će nam više govoriti docent Šeparović. Znači, cilj liječenja uznapredovalog raka dojke je kontrolom zapravo bolesti spriječiti daljnje pogoršanje stanja i time zapravo ostvariti i taj cilj da ta osoba dulje živi. Ono što je tu najzahtjevnije, što mi njima ne možemo reći koliko dugo će odgovarati na terapiju, koliko će to sve skupa dugo trajati, i to je jedna trka u kojoj nema odmora. Ono što moramo priznati da je to
izuzetno zahtjevno. Za razliku od liječenja ranog raka dojke, gdje mi možemo reći otprilike koliko će oni ciklusa točno dobiti, kad se očekuje završetak liječenja, hoće to trajati 6 mjeseci, hoće to trajati godinu dana, da će endokrina terapija trajati 5 godina. Ovdje je potrebno osvijestiti da se one zbog toga osjećaju drugačije, ne osjećaju se kao pobjednice. To je ona riječ koju bi nekako trebalo prestati koristiti, jer nisu te žene krive što je njihova bolest agresivna na način da nisu pobjednice. Međutim, ono što moram za kraj ovog svog izlaganja reći, da mi moramo ponuditi multidisciplinarni pristup i bolesnicama s metastatskim rakom dojke, a ne samo bolesnicama s izlječivim ranim rakom dojke. Optimalno korištenje svih modaliteta liječenja, ponekad i kirurgije metastaza, postupaka ciljanog stereotaksijskog zračenja, onog SBRT, radioterapijskih postupaka, kemoterapije, biološke terapije, malih molekula, ali uz psihološku podršku, dobru suradnju s obiteljskim liječnicima, onkološkim sestrama, obitelji bolesnice. Zapravo, multidisciplinarni pristup moramo omogućiti i ovim bolesnicama. Hvala lijepa docentice Dedić-Plavetić. Pitanja vezana uz izlaganja naših predavača ćemo ostaviti malo za kasnije. Dakle, kod uznapredovalog raka dojke primarno je odgoditi vrijeme do progresije bolesti, postići maksimalnu kontrolu simptoma, ali i produženje kvalitetnog života bolesnica. Upravo je kvaliteta života u oboljelih od uznapredovalog raka dojke i tema uvodnog predavanja docenta Roberta Šeparovića. Docente, izvolite. Hvala lijepo. Evo, zahvaljujem se na pozivu organizatoru i mogućnosti da podržimo ovu kampanju, a ujedno i prilici da malo prokomentiramo značaj kvalitete života u oboljelih od uznapredovalog raka dojke. Naime, nekakva budućnost vezana za onkološke događaje nije nam baš sklona. Nekakve projekcije kažu da će za nekakvih 10-ak godina praktički svaka druga osoba biti u mogućnosti da tijekom života oboli od neke vrste zloćudne bolesti. Druge projekcije kažu da ćemo za jedno 10-ak godina imati podjednak broj oboljelih od bolesti srca i krvnih žila, kao i onkoloških bolesti. I, nažalost, upravo su oboljeli od raka dojke oni koji će značajno utjecati na ukupni broj oboljelih od zloćudnih bolesti. I ako pogledamo od čega su, a vezano za zloćudne bolesti, žene najčešće oboljevale tijekom 2020. godine, odnosno prošle godine, vidimo da je upravo problematika raka dojke dominantna i da je oko 1/4 bolesnica oboljelo od raka dojke u odnosu na sve ostala sjela tumorskih bolesti. I sad, stvar je vrlo jednostavna. Što bolest ranije otkrijemo, veća je šansa za izlječenje. To svi znamo i veća je šansa da to bude samo jedna epizoda u nečijem životu. I ljudi su osviješteni, postoji puno kampanja, postoji puno preventivnih programa. Međutim, u dijelu ljudi će se bolest ipak proširiti i u druge dijelove tijela. I nažalost u tom trenutku mi tu bolest više nećemo moći ukloniti iz tijela, moći ćemo ju samo kontrolirati. I u tom slučaju su nam i ukupni ishodi liječenja značajno drugačiji. Vidimo da smo ipak napravili jedan napredak u smanjenju smrtnosti od oboljelih od raka dojke. Međutim, siguran sam da ćemo se svi složiti za činjenicu da bi voljeli da je ta krivulja značajno strmija. Sad, što se događa kada osoba koja je oboljela od uznapredovalog raka dojke dođe k liječniku? Na koji način razmišlja liječnik ili postupa i na koji način razmišlja oboljela osoba? Ono što želi liječnik, želi kao jedna strukturirana osoba pružiti liječenje koje daje najbolje rezultate. Da to liječenje bude u skladu sa svjetskim smjernicama i naravno da pri tome ne počini nekakvu medicinsku grešku. To će kao nekakav rezultat imati činjenicu da ćemo
imati liječenje koje ima značajno financijsko opterećenje, da ćemo se često puta fokusirati na liječenje bolesti, a ne oboljele osobe i to će sve biti popraćeno mnoštvom raznih dijagnostičkih pretraga, raznih konzultacija itd. S druge strane, oboljela osoba želi samo jedno, želi živjeti. I siguran sam da u toj situaciji bi svi isto razmišljali. Želimo najbolju terapiju, želimo najboljeg doktora i želimo najbolju bolnicu. Stvar je vrlo jednostavna. Međutim, u jednom realitetu moramo biti svjesni da uznapredovali rak dojke nije moguće u cijelosti ukloniti iz tijela. Ono što možemo ga pokušati što duže kontrolirati, možemo pokušati kontrolirati simptome ili ih potpuno ukloniti i možemo pokušati očuvati kvalitetu života. Zapravo, nekakav naš cilj bi bio da napravimo rak dojke u uznapredovaloj fazi kao jednu kroničnu bolest. I kao što je docentica Dedić malo prije rekla, mi danas govorimo o jednom podtipu hormonski ovisnog HER2 negativnog raka dojke u uznapredovaloj fazi bolesti, kod kojega je upravo ta jedna ovisnost o hormonima, naročito recimo estrogenu u žena, i ujedno i nekakva osnova našeg terapijskog postupanja, pa onda kao osnovu liječenja primjenjujemo antihormonsku terapiju koja je u konačnici i učinkovitija od standardne kemoterapije, ali ono što je puno važnije, ona je i manje toksična. A ta manja toksičnost onda značajno utječe na kvalitetu života oboljele osobe. I kao što vidimo kako bolest napreduje, kako se bolest širi, ta se kvaliteta života sve više smanjuje i s druge strane treba nam sve više podrške oboljelima da tijekom te svoje borbe sa bolešću zadrže postojeću kvalitetu života. A što je to kvaliteta života? Pitanje na koje je vrlo teško odgovoriti. Naime, ono za svaku osobu ima nekako drugo značenje. Vjerujem da za svakoga od nas u nekakvom životnom periodu će taj prioritet biti drugačiji, ali kad se radi o bolesnoj osobi, onda je potpuno jasno da je zdravlje najvažniji cilj liječenja. I sad, mi imamo nekakve alate s kojima možemo na neki način objektivizirati tu kvalitetu života. Ti alati uzimaju u obzir različite aspekte kvalitete života pojedine osobe i u obliku nekakvih upitnika možemo onda dobiti jedan objektivan odgovor o tome što pojedino liječenje znači za pojedinoga bolesnika. Kakva je vrijednost toga liječenja za pojedinoga bolesnika i tek onda možemo zapravo procijeniti pravi smisao primjene pojedine terapije u nekakvoj našoj općoj populaciji. Prema tome, danas govorimo o populaciji ljudi koji su oboljeli od uznapredovale bolesti, podtipa hormonski ovisnog HER2 negativnog raka dojke, gdje nam je cilj liječenja da produžimo kvalitetan život. Uistinu smo napravili lijepe pomake zadnjih godina u terapijskim mogućnostima, međutim ne smijemo zaboraviti na očuvanje kvalitete života, jer to je primarni cilj liječenja u proširenoj bolesti i ovakva jedna naša zajednička akcija, jedno podizanje opće razine osviještenosti i edukacije su nam ključne da tim ljudima možemo pomoći. I evo, za kraj jedna šaljiva sličica koju volimo često puta prikazati, koja pokazuje da unatoč bolesti život mora ići dalje, a zadatak svih nas bi bio da pokušamo maksimalno pomoći oboljelima u očuvanju kvalitete života. Hvala lijepa, docent, na slanju pravih poruka. Evo, zahvaljujem našim predavačima. Prije nego otvorimo panel i naš razgovor, pogledajmo svjedočanstvo onih o kojima se zapravo i radi. Svjedočanstvo naših dviju bolesnica, gospođe Vesne Tokić i gospođe Tatjane Markač. Ja sam Tatjana Markač, da podijelim svoju priču sa vama. Meni su dijagnosticirali hormonalni rak dojke, metastatski.
koji je metastazirao na kosti. Došla sam u Zagreb bez dijagnoze. Na klinici za tumore su mi dijagnosticirali i odmah krenuli sa terapijom kombiniranom koju su ciljano pogodili. Imala sam sreće. I evo, ja sam, kad sam stigla u Zagreb, bila nepokretna, nisam mogla ni sjediti. Kćer me je gurala na kliniku u ležećem položaju. Dovozila me sanitarna, zbog korone je bilo malo otežano, međutim ništa se to na klinici nije osjetilo. Ja sada, poslije 2 mjeseca sam prohodala, sama sam se popjela na drugi kat, što je sinu bila želja za Božić, a sada sam apsolutno, kvaliteta života mi je apsolutno omogućena. Prezadovoljna sam i ne mogu vjerovati što se uspjelo učiniti kad se dođe u ovakvom stanju. Zato želim biti podrška ženama koje se nađu u sličnoj situaciji, da nikako prava riječ je ne odustajte, borite se i uspjećete. Evo, to je moja jedna poruka. Stvarno bi voljela i žao mi je žena koje nemaju priliku da dođu u situaciju da im se pomogne i da uspiju iz takve teške situacije izaći ovako. Moje ime je Vesna, da. Ja sam jedan od onih slučajeva kada bolest dobije svoje ime, prezime i adresu. I naravno nađe svog stanara. Bolest se zove karcinom dojke. Stanar sam ja, dakle ja sam adresa, a dakle kućni broj to su dojke. No, u svakom slučaju u životu se vjerojatno naučimo čuti tako dosta loših vijesti ili dosta loših nekakvih informacija vezana uz nas i uz naš život. Međutim, ovo je bila jedna zaista teža informacija i zapravo prva reakcija bila je tupost. Neki imaju suze, neki imaju smijeh, kod mene je bila tupost. Ok, šta ćemo sada? Prvi impuls je bio naravno spoznati o čemu se radi i koji je moj novi sustanar u mom organizmu, pa onda se krenulo sa izučavanjem što, kako, kada, gdje. Konzultacije sa prijateljicama koje su to sve skupa prošle. I jednostavno, dakle, kad smo skupili sve te informacije i kad je to sve tako bilo, onda sam shvatila nešto, ja mislim da je to jako važno. Sve ono što su mi rekli, sve ono što sam pročitala, shvatila sam u jednom trenutku, pa uostalom život me je do sada na to pripremio. Ok, bit će mi mučno od kemoterapije, pa već sam u životu osjetila mučnine. Osjetit ću neku bol. Koja to bol može biti? Onda sam se sjetila svog zubara. I tako zapravo sam nalazila neke odgovore koje su mi pomogle da jednostavno shvatim da sve što će mi se dešavati, da sam to negdje po prilici već iskusila, a ako i bude intenzitet jači, medicina je tu da mi u tome pomogne. Kako izgleda moj dan? Zapravo, to je vjerojatno isto ona priča, dakle kad radimo onda nam se dan čini prekratak, ali onda čujete da osobe koje su u mirovini kažu dan im je prekratak. Tako i kod nas koji se bavimo svojim zdravljem koje je narušeno našom bolešću. On je silno bukiran sa svim mogućim sadržajima koji imaju veze sa medicinom, koji imaju veze sa našim prijateljstvima, obiteljima, sa našim aktivnostima koje želimo i moramo provoditi zbog sebe, naravno. I onda na kraju, negdje pred kraj dana, kad obavite sve to skupa, jedva nekako čekate da se domognete te, kako ja volim reći, kupione. Da polako ulazite i zaključavate dan kada idete spavati, čekajući neke nove sadržaje, neke nove nade i kada znate već unaprijed da ćete sa ovom bolešću koju imamo i koja nam se mora dogoditi, ako se već mora dogoditi, s nadom da ćemo biti svjesniji, savjesniji i mudriji. Mislim da su nas priče ovih hrabrih žena i dirnule, ali i ohrabrile. Jedna bolest, 2 različite priče.
Obje imaju isti tip raka dojke, metastatski hormonski ovisan HER2 negativan rak dojke. Pa ipak jedna je na kemoterapiji, a druga na ciljanoj kombiniranoj terapiji antihormonskim lijekom i CDK4/6 inhibitorima. Docentice Dedić-Plavetić, možete li za našu publiku objasniti zašto je tome tako? Koje terapijske opcije su nam na raspolaganju u liječenju ovih bolesnica i o čemu ovisi izbor terapijske opcije? Je li izbor terapije jedan od najvećih izazova u liječenju metastatskog raka dojke? Pa, to jest veliki izazov. Tu treba zapravo detaljno poznavati bolesnicu i njeno stanje, ali mislim da u ovom trenutku je ključna poruka da nekad najzastupljenija kemoterapija polako gubi to svoje mjesto, pomiče se prema kasnim linijama liječenja, ali ono što moramo naglasiti da postoji jedan dio bolesnica za koje pretpostavljam da je također kandidatkinja i gospođa iz ovog videa, kojima mi moramo dati kemoterapiju odmah inicijalno jer se radi o tako velikoj masi bolesti koja ugrožava funkcioniranje tog organizma i prijeti dovesti do zatajenja rada nekog od organa ili smrti i kada trebamo zapravo možda najbržu terapiju koja daje jako brze odgovore. Naravno da kod drugog dijela bolesnica koje nisu u takvom stanju mi idemo sa ciljanom i antihormonskom terapijom, a kemoterapiju ostavljamo za situacije kad iscrpljimo one vidove liječenja koji su učinkoviti, ali zapravo i sa manje nuspojava i koji omogućavaju bolje funkcioniranje organizma. Tako da taj slijed je također jedna posebna priča za sebe kojim ćemo redom koristiti dostupne opcije liječenja. Jasno, dakle vrlo individualno pristupamo liječenju. Hvala lijepa. Danas se sve češće naglašava kako nije dovoljno samo preživjeti, nego i zadržati određenu kvalitetu života. Docente Šeparoviću, koliko je uopće moguće ispuniti očekivanja bolesnica po pitanju održavanja kvalitete života prilikom liječenja metastatskog raka dojke? Što je najvažnije kod liječenja uznapredovalog stadija bolesti? Jasno da je važno da osoba živi što duže, međutim, vrlo važno je da živi kvalitetno. Danas na susreću imamo jedan čitav niz terapijskih mogućnosti koje možemo lijepo kombinirati, uzevši u obzir osobitosti bolesnika, naravno i stupanj proširenosti bolesti, ugroženosti pojedinih organskih sustava, a zapravo bi naš cilj trebao biti da omogućimo svakoj osobi da živi što slični život onome prije momenta kad je saznala da je bolest u uznapredovalom stadiju. Znači, pokušat ćemo napraviti da ljudi imaju i dalje svoj normalan životni slijed, svoje normalne aktivnosti, da se mogu brinuti o svojoj obitelji, o svojoj djeci, da mogu normalno funkcionirati na poslu i danas ljudi uz terapiju najnormalnije rade. Evo, s tim smo jako zadovoljni. Taj jedan osjećaj samostalnosti, sloboda je vrlo važan jer onda i značajno čovjeka udaljava psihičkog opterećenja činjenice da je u fazi uznapredovale bolesti. Evo, nadam se da ćemo svi skupa nekom dodatnom edukacijom se u tom smislu i dodatno osvijestiti i tim ljudima moći dodatno pomoći. Jasno. Dakle, naša vještina je, kao što je docentica Dedić-Plavetić rekla, u odabiru odgovarajuće terapije u pravom trenutku. Hvala lijepa. Broj oboljelih od raka dojke u porastu je i rak dojke je zapravo ozbiljna zdravstveno-socijalna boljka svakog društva. Na široko su poznati nacionalni programi ranog otkrivanja raka dojke i akcije za uspješnije liječenje ranog stadija bolesti. Posve opravdano, svi ćemo se složiti. Međutim, ne može se zanemariti činjenica da je u oko 1/3 slučajeva rak dojke, naime u metastatskom, dakle uznapredovalom neizlječivom stadiju bolesti, o čemu se puno manje priča. Gospođo Ivana, smatrate li da se metastatskom raku dojke daje dovoljno pozornosti?
Ja bih se za početak htjela zahvaliti docentici Dedić Plavetić i docentu Šeparoviću što su se odazvali ovom pozivu i uključili u akciju. Općenito rak dojke je, ja to uvijek volim istaknuti, je jako stigmatizirana bolest. Općenito tumori su stigmatizirani bez obzira na sve kampanje i akcije. Ljudi se jako plaše bolesti. Evo, docentice Dedić, mi smo radile jedan intervju za Nismo same kad smo govorili o tome kada žene, bez obzira i na njihovo znanje i obrazovanje i kada su svjesne da im se u tijelu razvija rak, čekaju do onog visokog stupnja kada se jave liječniku. S druge strane, kroz svoj rad upoznala sam brojne žene koje, rekla bih, kvalitetno žive s metastatskim rakom dojke i na neki način kroz ovu kampanju veseli me što ćemo poslati poruku da rak nije kraj, jel? Da se s rakom može doista kvalitetno živjeti. I ono što me dodatno još tu veseli, što smo se okupile mi udruge i što je ovo neka zajednička platforma više udruga, tu su i Sve za nju, i Evropadona i Onkoput. Mislim da mi svi zajedno zapravo nam je nekako na neki način kad smo se već odlučili baviti se ovim poslom, da pošaljemo jednu poruku da ljudi znaju, i oni koji se trenutačno liječe i oni koji će nažalost sutra se susreti s ovim dijagnozama, da postoji neko mjesto gdje se mogu obratiti za pomoć i podršku. I ono za što se mi naravno zalažemo, da lijekovi koji su danas, evo srećom, jer znanost napreduje, medicina napreduje, lijekovi se razvijaju i oni postoje, dostupni su u velikoj mjeri u Hrvatskoj i da oni budu dostupni jednako svim pacijenticama. Odlično, tako je. S nama je putem video zida i, kako sam rekla, gospođa Ljiljana Vukota, glavna tajnica udruge Sve za nju. Pa, gospođo Ljiljana, koliko su iz perspektive bolesnica i njihovih obitelji, ali i zdravstvenog sustava u cjelini, važne ovakve kampanje kao što je kampanja Ne odustajem? Dobar dan svima, lijep pozdrav panelistima, hvala Ivani na ovome partnerstvu i na ovome panelu. Bilo vas je zadovoljstvo sve skupa slušati. Naravno da su važne, naravno da sa aspekta svoje struke i onoga što radimo u Centru za psihološku pomoć, zaista moram reći da je zdravstveno stanje, odnosno stupanj dijagnoze i proširenost bolesti jedan objektivan faktor koji generira i razinu psihološkog distresa, općenito govoreći. Dakle, izuzetno je važno da poklonimo veliku pozornost onima koji se i u zdravstvenom smislu nalaze u najtežoj mogućoj situaciji. U ranom raku dojke svi smo na neki način u jednom, rekla bih pod navodnicima, normalnom distresu, ali ono čemu se nadamo i ono što jesu ciljevi naših doktora i naše, to je izlječenje. U metastatskom raku niti naši liječnici ne mogu postaviti takav cilj, mi se kao pacijenti možemo samo nadati. Ali ono što, prvo pitanje koje si postavljamo, to je koliko ćemo dugo živjeti. Međutim, u metastatskom raku postavljamo i ono drugo pitanje, a to je koliko ću biti funkcionalna i kako će zapravo izgledati moj život. Moram reći da, uvažavajući osobne razloge i načine suočavanja sa stresom, ipak generalno možemo reći da žene koje su u metastatskom karcinomu svakako imaju izraženiju razinu popratnih psiholoških simptoma kao što su anksioznost, kao što je depresija, kao što su teškoće prilagodbe. I tu je izuzetno važno prepoznati takve bolesnice i u smislu suportivne terapije pružiti im adekvatnu podršku. Naravno, ja ću iz svoje perspektive reći da je tu prije svega nužna i bitna psihološka podrška, prije svega obitelji i okoline, ali u stanovitom broju slučajeva koji u metastatskom raku je daleko veći postotak nego u ranom raku, potrebna je stručna psihološka podrška. U konačnici i naš nacionalni strateški okvir za borbu protiv raka prepoznaje područje psihološke pomoći i rehabilitacije i resocijalizacije kao jedan bitan problem. Osobito ga treba naglasiti kad je u pitanju metastatski karcinom. Htjela bih reći jednu poruku.
nema dovoljno svijesti o tome, o našem društvu, koliko je za našu kvalitetu života bitno naše mentalno zdravlje. Nema dovoljno svijesti koliko nam bolesti, njezine popratne posljedice mogu naručiti ne samo kvalitetu života, nego i naše mentalno zdravlje. Dakle, pacijentice sve kad se osjećaju loše, kad osjećaju veliki distres, ne bi se trebale ustezati, potražiti psihološku podršku. Smatramo da je to na neki način znak mudrosti, a ne priznavanje vlastite slabosti. Svakako one koje su kao osobe snažne, koje imaju dobru obiteljsku i širu socijalnu podršku, možda će se lakše nositi sa situacijom bolesti, ali veliki je broj i oboljelih osoba, a jednako tako i članova njihovih obitelji koji jednostavno sami ne mogu broditi kroz cijelo to razdoblje. Ogroman je postotak, naravno, žena koje su u metastatskom raku i ne bi smjele biti zanemarene i njih moramo na neki način izvući u prvi plan. I to je i razlog zašto je ova kampanja dobra i razlog zašto sa veseljem, ako tako smijem reći, sudjelujemo u ovome cijelome procesu kako bismo dizali tu razinu koliko je važno zapravo istaknuti psihološki distres. Kao što reče docent Čeparović, mi možemo upotrijebiti silno puno upitnika, jako puno itema da zapravo vidimo kakva je struktura kvalitete života, pa ocjenjivati onda koja je razina kvalitete života pojedine osobe. Ali ja bih samo napomenula da postoje takozvani one item testovi, dakle gdje vi kroz jedno ili nekoliko pitanja zapravo možete dobiti kvalitetan odgovor koji korelira sa rezultatom najopsežnijeg mogućeg upitnika. Znači, vrlo brzo možemo saznati i kakva je kvaliteta života na način kako je bolesnica procjenjuje i koja je razina njezinog distresa i pozivam sve zdravstvene djelatnike i sve nas skupa koji smo u kontaktu sa onkološkim bolesnicama da ih potaknemo da takvu psihološku pomoć potraže. Mi danas u Hrvatskoj ipak imamo ponešto drugačiju situaciju nego prije 10 godina. U 10-ak klinika imamo organizirana psihoonkološka savjetovališta. Vesna je ovdje, to mi je jako drago. Dakle, i Europa Dona i sve za nju i još nekoliko udruga, dakle 5 udruga u Hrvatskoj imaju organizirana također stručna psihološka savjetovališta. Ja se nadam da će se taj trend nastaviti dalje. Ako hoćemo govoriti i omogućiti bolju kvalitetu života, onda nikako ne smijemo zanemariti mentalno zdravlje. Lijepa. Hvala lijepa Ljiljana na ne jednoj nego niz ovih vrijednih poruka koje sam sigurna da za koje dijelimo mišljenje. S nama je dakle na videozidu također i docentica Ramljak, predsjednica Europa Dona Hrvatska. Docentice, pitanje za vas. Smatrate li da se dovoljno djeluje po pitanju podrške i osnaživanja žena s metastatskim rakom dojke i možda još važnije što se dodatno konkretno može učiniti? Dobar dan i pozdrav svima. Jako sam sretna zbog organizacije ovakvog događanja jer zaista mislim da je to vrlo korisno. Pogotovo što, kako je rekla Ljiljana, ono što je najvažnije u biti izvući naše pacijentice sa metastatskom bolesti zapravo u prvi plan. Odnosno ono što mislim da nije dovoljno, što je prvi dio pitanja, mislim da se nedovoljno pažnje obraća. Mi imamo osjećaj da smo mi u tome. Međutim, to će se odnositi samo na veće centre ili na dobro organizirane klinike. Nažalost, masa naših pacijentica s metastatskom bolesti živi i radi u drugim krajevima Hrvatske i ono što mislim da je neophodno učiniti je u biti podignuti opću razinu osviještenosti, kako je rekao docent Šeparović. Dakle, nije stvar u tome koliko će te žene produljiti, koliko će biti produljen život, što je naravno bitno i za mene je bitno kao bivšu onkološku pacijenticu. Međutim, ono što je još možda bitnije je kako je poboljšanje kvalitete i da li možemo mi utjecati na poboljšanje kvalitete života, na koji način, zbrinjavanjem simptoma ili popratnih pojava. Ono što mislim da isto tako treba, ono što mislim što je isto jako važno je ta osnaživanje palijativne skrbi, odnosno socijalna i psihološka potpora koja treba biti još jača i još bolja. U biti, malo toga imam ja za reći nakon svih ovih govornika koji su rekli sve ono što ja mislim i evo, to je ono što mislim da je sukus svega. Docentice, hvala najljepša. Evo, s nama je i Bruno Šimleša, dakle hrvatski pisac i sociolog. Dobar vam dan. I
vrlo konkretno i odmah u glavu. Što znači biti najbolja moguća podrška? Kako biti najbolja podrška i što napraviti kada želimo pomoći, a ne znamo kako? Pa mislim da je svaka situacija specifična. Ljudi i kad saznaju bolest i kako bolest ima određenu progresiju, mi ne možemo predvidjeti kako će se netko ponašati. Nitko od nas nije specijaliziran za to, jer ne znam, ako se radi o našim supružnicima, kad smo rekli i u zdravlju i u bolesti, nitko nije zamišljao tu situaciju, tako da mi ne znamo zapravo kako ćemo niti mi sami reagirati, niti naša okolina i zapravo se tada treba dogovoriti da ćemo zajedno učiti. Jer ni oboljela osoba ne zna kako će se osjećati za 3 dana ili za 13 dana ili za 13 mjeseci. Dakle, neki ljudi prvih tjedan dana su zapravo u nekom oblaku i nisu ni svjesni što se događa, a nekima se odmah u prvoj sekundi otvori tlo pod nogama. Tako da ono što oni trebaju od nas kao okoline, znati da smo tu za njih, da zajedno učimo kako prolaziti kroz to, da mi na neki način budemo njihova emocionalna sjenka. Dakle, ako oni imaju želju i potrebu biti tužni, onda smo tužni s njima. Ne kažemo im moraš dići glavu, digni se, trgni se, to je jako, jako važno, nego smo tužni zajedno s njima i plačemo na podu te kupaonice zajedno sa njima ako imaju potrebu 15 minuta ili pola sata plakati. To je u redu. Ako ih je strah, ne govorimo im nemate što biti strah. Ima. Suočavaju se sa nečime što se nisu imali nikakve ideje da će se suočiti i u redu da ih je nekada strah i trebamo im reći ok, proći ćemo to zajedno. Ni ja ne znam što nas očekuje, ali proći ćemo to zajedno. Tako da svaki oblik nekakvog siljenja da se osjećaju kako se u tom trenutku ne mogu osjećati, to je kontraproduktivno. Zapravo im trebamo biti emocionalne sjenke i zajedno učiti s vremenom, jer izazovi 3. dana nisu izazovi 3. mjeseca ili 2. godine. Tako da tu ako nam je potrebna i stručna pomoć dapače, mislim da je to dobra situacija da se konzultiramo sa ljudima koji su prošli kroz to ili sa drugim pacijentima, s tim da opet naglašavam, svatko to prolazi na svoj način. Tako da ne moramo raditi tu grešku da mislimo da zato što je nekome, ne znam, povratak na posao bio fantastičan, nekome drugome će možda malo više odgovarati da bude doma i da sam pokuša nekako uspostaviti kontrolu nad bolešću, jer svako prolazi to na svoj način, od gubitka svog tjelesnog integriteta do nekakve kontrole nad svojim emocijama i nad svojim životom. Svatko to doživljava na svoj način, a mi zapravo trebamo pratiti taj način konkretno oboljele osobe i to je zahtjevno, ali kada to uspijemo, fantastično korisno. Odlično. Hvala vam lijepa. Bruno je dakle sociolog poznat po svojim mudrim savjetima kojima dakle ljudima često izravno ili neizravno mijenja živote. Uz podršku bolesnici gospođi Ljiljani Pranjić, Bruno je i velika podrška u ovoj kampanji, pa mu se zahvaljujemo. S nama je danas i naša sestra Andreja Jurić, glavna sestra Zavoda za internističku onkologiju u klinici za tumore KBC-a Sestre milosrdnice, koja je svakodnevno u izravnom kontaktu s bolesnicama. Andreja, što je po vašem mišljenju za bolesnice važno tijekom njihova liječenja? Koja pitanja one najčešće postavljaju, a koja možda ne postavljaju, a zapravo bi trebale? Prije svega ja se zahvaljujem na pozivu i mogućnosti da sudjelujem u ovoj hvalevrijednoj kampanji. Pa u pravilu su pitanja rijetka, osobito pri prvom kontaktu, što je razumljivo. Ono što žene najčešće pitaju su pitanja vezano za održavanje uobičajenih životnih aktivnosti i obaveza. Vrlo su česta pitanja o prehrani, odnosno o promjeni prehrane, uzimanju alternativnih pripravaka koji su već započeli uzeti. Sve je to zapravo vrlo važno i pitati. Uvijek savjetujemo žene da se ne ustručavaju pitati, da se ne ustručavaju ponavljati pitanje. Bilo koje pitanje vezano za bilo koji segment života koji je važan za održavanje dobre kvalitete života nije nebitno da bi se postavilo. Ali ne smijemo zaboraviti da je jednako važno da postavljaju pitanja, odnosno nekakve nedoumice koje imaju vezane za upute o liječenju koje su dobile, upute o očekivanim nuspojavama, važnosti prijave nuspojave, kako bi, što je jednako važno i za dobru kvalitetu života, a i na kraju za održavanje kontinuiteta u liječenju.
sve dnevne aktivnosti, sve nekakve društvene i obiteljske obveze su naravno važne za održavanje dobre kvalitete života, ali ih uvijek savjetujemo da ne zaborave da to treba što je više moguće prilagoditi liječenju koje je prioritetno. Hvala lijepa. Liječenje metastatskog raka dojke složen je proces, a svakodnevica naših bolesnica izložena je neprestanoj borbi i zapravo strahu za vlastiti život. I ove godine će blizu 1000 žena u Hrvatskoj ući u metastatski stadij bolesti. Na nama liječnicima je da primijenimo najbolje opcije liječenja, ali i da pošaljemo određene poruke. Pa evo u tom smislu vas lijepo molim, docente Šeparoviću i docentice Dedić-Plavetić, vaša jedna zaključna misao kojom ćemo podržati i ohrabriti žene s metastatskim rakom dojke. Docente, izvolite. Pa, pojava uznapredovale bolesti je prijelomni trenutak u životu svake oboljele osobe. Nakon toga više ništa nije kao što je ranije bilo i zadatak liječnika je apsolutno vrlo jasno pozicioniran. Međutim, to nije dovoljno. Moramo se svi više uključiti od članova obitelji, od šire društvene zajednice, ali svih vinovnika zdravstvenog sustava. Moram priznati da je ovo stvarno jedna hvale vrijedna kampanja. Jako sam sretan da se po prvi put ozbiljno, fokusirano govori o kvaliteti života osoba sa uznapredovalom bolešću. I evo, s radošću smo je podržali i nadamo se da ćemo svi zajedno svojim zajedničkim radom moći pomoći ljudima u ovoj ozbiljnoj situaciji da očuvaju dobru kvalitetu života i žive što duže. Hvala lijepa, docentice. Pa ja bih htjela poručiti da su žene sa metastatskim, odnosno uznapredovalim rakom dojke među nama. Da one žive svoje svakodnevne živote, da one imaju svoje ciljeve. Njihovi ciljevi možda mogu biti mali nekome od nas. Znači oni mogu imati cilj da im dijete završi osnovnu školu, da im završe gimnaziju. To su razgovori koje mi često vodimo u ordinaciji sa takvim bolesnicama. Na nama je svima, na nama kao zdravstvenim djelatnicima, a i na široj javnosti zapravo da im omogućimo da one dosegnu te nekakve svoje prve sitne ciljeve, da si postave nove i da mi ponovno budemo tu za njih kako bi nizom tih sitnih ciljeva ostvarili zapravo njihov duži život. Ono što je moja druga važna poruka bi bila da su one također pobjednice, da činjenica što imaju agresivnu bolest koja se proširila ne znači da one nisu hrabre bile ili da je nekakva krivnja na njima. Mislim da ponekad se ove žene osjećaju krivima što je njihova bolest neizlječiva, krivima jer misle da nisu bile dovoljno hrabre, dovoljno uporne i ono što mislim da je najvažnije da tu predrasudu razbijemo i da su te žene pobjednice sa svakim danom s kojim se ustanu i žive svoj život onoliko koliko mogu normalno. Hvala najljepša. Evo, mi se slažemo da je iz pozicije nas onkologa vrlo važno i vrijedno podržati ovakve akcije i ovakve kampanje kojima pomažemo osvijestiti i ona pitanja koja su manje adresirana i zbrinuta kao što je to liječenje metastatskog raka dojke. I na kraju lijepo bih vas molila, gospođo Kalođera, što biste vi kao organizator istaknuli kao najveću vrijednost ove kampanje Ne odustajem? Evo, ja pozivam sve da posjete i našu stranicu koja je podignuta posebno za ovu kampanju neodustajem.hr, odnosno www.neodustajem.hr. Znači, mi ćemo kroz naši daljnji mjesec dana, ljudi nam se mogu obraćati, javljati s pitanjima, sve koje zanima na koji način poboljšati metode liječenja. Mi ćemo evo u suradnji s liječnicima pokušati za svakoga pronaći neki odgovor i tu smo, evo kažem, mislim da je iznimno važno ovo što je rekla i docentica Dedić-Plavetić, poslati poruku da te žene nisu krive zbog toga što je bolest došla u tu fazu i da one unatoč
jednoj tako teškoj, rekla bih, dijagnozi mogu i dalje voditi jedan kvalitetan, zdrav život. A tu je važno ono što je rekla i kolegica Vukota, svakako podrška i cjelokupne zajednice, apsolutno, ali užih članova obitelji, ali i stručna podrška i pomoć. Tako da ja pozivam sve da se obrate također i potraže podršku kad god osjete da im je ona potrebna. Hvala najljepša i hvala vam svima na razgovoru i hvala svima koji su pratili ovaj naš panel. Pozivamo vas, dakle, naravno da i dalje pratite i sudjelujete u kampanji Ne odustajem, kojom osnažujemo naše bolesnice s metastatskim rakom dojke. Na stranici, web stranici Nismo same, nalazi se službena podstranica, kao što je Ivana rekla, dakle neodustajem.hr, na kojoj se nalaze sve informacije o kampanji, metastatskom hormonski ovisnom HER2 negativnom raku dojke, video svjedočanstva naših pacijentica i predavanja liječnika, dakle niz korisnih informacija od toga kako se nositi sa nuspojavama do toga kako biti najbolja podrška. Pozdravljamo vas uz svjedočanstvo naše pacijentice, gospođe Ljiljane Pranjić. Ja sam Ljiljana Pranjić, imam 53,5 godine i rak dojke je u mom životu prisutan skoro 20,5 godina. U tih 20,5 godina ja sam prošla 5 različitih vrsta kemoterapije, bezbroj operacija, ne mogu ih više nabrojati. Imala sam sreću, 20 godina mi smo držali bolest pod kontrolom i smatrali smo je lokoregionalnom. Prošle jeseni došlo do proširenja. Moja bolest je prešla u metastatsku fazu. Kada sam dobila dijagnozu, ja sam mislila da je to početak kraja. Jer prepala sam se, naravno, mislila sam uskoro ću umreti. Ali što je to početak kraja? Svako rođenje je početak kraja. I sada znam da zahvaljujući medicini i zahvaljujući novim lijekovima, moj kraj nije tako blizu. Trenutačno sam na terapiji koja je kombinacija 2 lijeka. To su CDK4/6 inhibitori, to je precizna ciljena terapija, i blokatorima estrogena u obliku injekcije. Znam mnogo žena koje su na CDK4/6 inhibitorima i žive punim plućima. U momentu kada saznamo nešto jako loše, kad dobijemo novu dijagnozu, prva stvar koju napravimo, mi se raspitamo tko još živi. Dakle, ja kada sam shvatila da je to sada metastatska faza bolesti, ja sam prvo se raspitala tko još živi s time. I našla sam nekoliko žena. Znam žene koje sa metastatskom bolešću žive već od 2015. od 2012. i to mi daje nadu. Inače, u ovih 20 godina vrijeme preživljenja se produžilo nekoliko puta. Ali ne samo vrijeme preživljenja. Nama nije cilj samo živjeti i živjeti kao nekakva ameba. Nama je cilj živjeti punim plućima. Naravno, uz neka ograničenja, mi zapravo svi koji smo se suočili sa mogućnošću da odemo sa ovoga svijeta, mi definitivno živimo puno ispunjenije, bolje i kvalitetnije od nekoga ko nikad nije imao nikakav zdravstveni problem u svome životu. Početak same terapije možda može biti malo neugodan, ali ja nakon svih kemoterapije koje sam prošla, ovo nije ništa. I mi svi smo naučeni, mi smo svi nekakvi eksperti kriznog menadžmenta. Nakon svih kemoterapije bolesti, mi znamo što znači prilagoditi se. Ali kada to usporedim sa svim nuspojama kemoterapije, nema poredbe. I uvijek sam spremna bila i puno više istrpiti ako je to put do moga nekakvog ozdravljenja. Trenutačno, dakle, ne možemo govoriti o ozdravljenju, ali govorimo o produženju života i govorimo o kvaliteti života. A ja namjeravam živjeti koliko god ide iz sveg srca. Neka mi narastu krila i neka uživam. Vjerujem u medicinu,